i oni koji bi Hrvatsku razgrađivali. Ovima prvima HDZ nudi suradnju, a ovima drugima pružit će žestoki otpor i s tim trebaju računati. Generacija političara, bez obzira da li su neki među nama i dalje aktivni utemeljitelji u vodstvu stranke, u Hrvatskom saboru ili na drugim važnim dužnostima, ili su to mladi ljudi koji se nisu ni rodili u vrijeme kada je nastala Hrvatska demokratska zajednica. Ono što nas povezuje su temeljna načela, je program Hrvatske demokratske zajednice, ljubav prema domovini, državotvornost, narodnjaštvo, demokršćanstvo, sva ona temeljna načela i vrijednosti koja su utkani u naš statut i u naš program. I zato mi je drago da smo evo ovih zadnjih 4,5 tjedna imali toliko intenzivan slijed događanja od, kako je Mario rekao na početku, zaista veličanstvene obljetnice 100. godišnjice rođenja prvog predsjednika dr. Tuđmana u Lisinskom,